Na Kupresu u organizaciji Adria Ski Centra održava se međunarodni turnir Adria Ski Kupres Cup 2024. godine za mlađe kategorije. Turnir se igra na otvorenim terenima Adria Ski Centra u Kupresu. Na turniru se natječe ukupno 5 generacija u 4 kategorije. A mi smo mlade nade nogometa pitali zašto baš ovaj sport, te kako im je na ovom Adria Ski Kupu. Je li ovo neki kup možda? Da, tako nešto. A zašto je kup dobar? Što sve radite ovdje? Pa igramo nogomet i zabavljamo se. A kako se sve zabavljate? Pa tako što se igramo i tu nam je zabava neka. Da, i kakva je konkurencija? Ipak je ovo i na neki način malo i natjecanje, ali i druženje. Odakle su sve došli nogometaši? Ima iz Osijeka, iz Posušja, iz svakuda. Da, jeste upoznali možda već neke prijatelje iz drugih klubova? Ne. Niste još? Ne. A hoće li biti prilike? Možda. A što tebi predstavlja nogomet? Što tebi znači nogomet? Zašto ga treniraš? Pa zato da postanem zvijezda ko Messi i Ronaldo. Da. Najviše voliš Messi i Ronaldo, jel? Da. A iz hrvatske reprezentacije tko ti je najdraži? Modrić i Guardiol. Pa nogomet. Nogomet. Jel neki kup u tijeku možda? Da. Čini mi se, za sad sam samo tebe vidjela da si djevojčica, ili ima još djevojčica? Pa ima. Ima? Jel vas možda malo manje nego dečki? Da. Da. A zašto baš nogomet? Pa to mi je zabava. Zašto baš? Pa zanimljivo mi, volim ga. Što, kuda ja pitam? Zašto ti? Jel ti naporno trenirat s dečkima? Pa nekad. Nekad. A jel te slušaju? Pa. Moraju. Igramo utakmice. Kakve utakmice? Pa, nogomet. Nogomet, jel? A zašto baš nogomet, evo, zašto treniraš nogomet? Pa zato jer je moj isto tata trenirao nogomet. I onda ti želiš kao tata igrati dobro nogomet, jel? Koji su ti najdraži igrači? Džeko i Pjanć. Dobro. A jel ti lijepo ovdje? Došli su igrači iz raznih klubova, puno je tvog godišta. Jeste upoznali možda već neke? Pa nisam. A kako ti je na Kupresu? Jel voliš doći na Kupres? Volim. Pa došli smo na utakmice da igramo i eto. Ovo je neki kao kup. Došle su ekipe iz Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Jeste već vidjeli možda neke igrače, protivnike? Mislim, ovo je ipak druženje, ali? Da, jesmo. Jeste? Jesmo vidjeli na prošlom utakmici. Da, hoćete se možda pokušati sprijateljiti? Da. Da. A zašto baš nogomet? Što ti je posebno u nogometu? Pa volim sport i dobar sam u nogometu, tako da sam odlučio trenirati. Da. A koji su ti možda najdraži igrači, ovako kad gledaš sve ukupno? Pa Ronaldo. Ronaldo. Zašto baš Ronaldo? Zato jer se ne tatovira i tako. Ronaldo zabio! A kako ti je na Kupresu? Vidim da je tvoj ekipi baš zanimljivo. Da, i fina igra. Pa evo, došli smo igrati turnir i pobjedili smo prvu 5-1 Kupres. Ja sam izborio penal i eto. Jesi ponosan što si izborio penal? Jesu. Jesi. A kako je bilo igrat? Dobro. Dobro. Bili smo bolji od njih i zasluženo su pobjedili. Dobro, znači zapravo ste domaćine riješili na terenu, yes, jel? Yes. Dobro, što tebi predstavlja nogomet? Što ti znači? Pa nogomet meni znači... Ne znam što da kažem sada. A nogomet je meni, da kažem, život. Život, jel? Želio bi igrat nogomet i eto, volio bi igrati jednom za igra za Dinamo i to je to. Za Dinamo, a što ćeš ako te budu zvali u Hajduk? Evo, Hajduk je danas tu. Neću. Jesi siguran? Siguran. 100%? 100%. Ko su tvoji uzori? Moj, pa Messi i Ronaldo, tako. Messi i Ronaldo, jel? Jo. Zašto baš oni? Pa, eto. Ne znam. Jer su face, jel? Jesu.
Dobro. Puno je tu danas ekipa, jeste se sprijateljili, već upoznali s nekim? Pa, za sad nisam. Ali planirate? Valjda. Kako ti je ovdje na Kupresu? Dobro. Dobro mi je. I baš mi je drago što smo došli ovdje se okupit i da odigramo jedan turnir. Evo, ljetni i to mi je drago. Igramo turnir. Igrate turnir. Kakav je to turnir? Kupreški. Kupreški, jel? Dobro. Adrijaski. Igrate znači nogometa. Zašto baš nogomet? Evo i treniraš i što ti je posebno u nogometu? Volio bih da postanem fudbaler. A ko su ti možda onako najveći uzori? Mbappe i Real. Htio bi jednog dana zaigrati za Real. Da. Da, danas ovdje imamo puno klubova, imamo tu i Hajduk i Osijek, to su isto veliki klubovi. Jeste se sprijateljili možda već s nekim, jeste se upoznali? Ne. Niste još, jel? Ali planirate? Da. Dobro. I jeste odigrali možda već neku utakmicu? Jesmo. I kako igrate ovdje na Kupreškom polju? 8-0 smo pobijedili. 8-0? Da. Svaka čast, jesi zabio možda neki gol? Ne. Nisi? Pa dovodi me da se lijepo provedem i da odbranim neke šuteve, da se lijepo s drugoma provedem i sve što je. Nismo imali priliku pričati sa golmanima danas, još uvijek. Kako je biti golman? Prelijepo, lijepo je. Baš. Što sve golman radi? Pa odbranje šuteve brani. No što teško? Pa nije baš teško. Jeste teško ako neko ima baš dobar igrač i... Jako vam šuta i to. Da, a kako si izabrao da ćeš biti golman, a ne nogometaš? Pa tako što sam vidio jednog golmana koji je dobro branio, a to je moj prijatelj Abdullah. I tako, ostali golmani. I ja sam ugledao se na njih, pohodio sam ja da posadim golman. Imam već jedan trofej za najboljeg golmana i tako sam nastavio da još ostanem golman. Da. Planiraš li obraniti šutave od tih timova koji su danas ovdje? Planiram sve da im odbranim, da mi ne danu ni jedan gol. I ostaješ čvrst pri tom da ti neće dati niti jedan gol, jel? Da, ni jedan gol. I kako ti je ovdje na Kupresu? Pa lijepo. Našao sam ovog rođaka što mi igra, lijepo ovdje, baš lijep teren. Sad ćemo igrati, meni se baš ovdje sviđa. Jer mi se sviđa igrati taj sport. Da, što ti je onako najdraže? Šutat. Šutat? Ja. A jeste već odigrali možda neku utakmicu danas ili tak slijede? Ma sad će biti jedna, protiv Uskoplja. Protiv Uskoplja. I što očekujete? Pa, ja se nadam pobjedom. Pobjedi, jel? Da. I kako ti je ovdje na ovom Adria kupu? Jel ti fino na Kupresu? Pa je, teren, samo da je malo bolji. I sve je dobro. Da, ali dan je lijep, vrijeme vas je poslužilo, ekipa i tu puno timova je došlo. Jeste upoznali nekog možda već? Poznamo mi odavno Kupres Raketno, Grude Raketno, Široki. Igra, nogomet i tako. Da, jel voliš ovako kad negdje putujete razne ovako neke kupove, turnire? Pa, zavisi kako sam raspoložen. A kako si danas raspoložen? Savršeno. Savršeno. Ekipa je tu, spremna je za utakmicu protiv Uskoplja, jel? Da. I što očekuješ? Ja se nadam pobjedom. Da. Ovdje ste 3 dana, sigurno ćete vidjeti sve ljepote Kupresa, uz to što igrate, naravno da ćete imati vremena i posjetiti Kupresa. Kako ti je za sada? Pa za sad mi je lijepo. Lijepo. Igram se, družim se i tako. Ti si golman, zašto si baš izabrao nogomet i baš evo da budeš golman? Pa eto, svidjelo mi se kad sam gledao i tako. Da. I kako ti ide? Jesi zadovoljan? Da. A ko su tvoji uzori? Noer. Onaj, mama, tata. Najveći Noer. Volim igra nogomet. Zato sam došao ovdje zbog tog, jer drag mi je sport. Da. Jel voliš ovako putovati, ići na razne kampove, turnire? Volim. Da, jel se možda više družite ovako kad negdje idete? Jesmo.
A zašto baš nogomet? Što ti je posebno u nogometu? Pa, zato što prvo sam bio trenirao košarku, onda mi je dosadla, pa sam vamo prišao na nogomet igrat i tako sam došao na nogomet i igrao za nogometni klub Rakit. I kako ti ide? Super. Super. Da. Tko su ti uzori? Ko ti je bolji? Messi, Ronaldo. Najbolji igrač. Messi. Zašto baš Messi? Zato što spava s trofejem u krevetu. Ima puno zlatnih lopti, jel? Da. Dobro, i kako ti ovdje na Kupresu, jel ti lijepo? Je. Je. Hoćeš doći ponovno? Hoću kad, ako nas trener prijavi. Na ovaj turnir došle su renomirane ekipe Hajduka i Osijeka iz Hrvatske. Zatim su tu i HŠK Zrinski, FK Velež, NK Široki Brijeg, HŠK Posušje, FK Borac, FK Sarajevo, FK Sloga, Doboj, dalmatinski klubovi Gošk Dubrovnik, Gošk Gomilica, Solin, selekcija Crne Gore pod imenom Futura i brojni drugi klubovi. No također su tu i svi domaći klubovi iz okruženja, HNK Tomislav, NK Šujica, HNK Kupres i HNK Kamešnica. Treneri tako ističu kako su ovakvi turniri važni za napredak u samom nogometu, ali i za socijalizaciju. Ovdje smo dobili poziv od naših prijatelja sa Kupresa da igramo turnir na, evo ovdje, na ovim prelijepim terenima Adria Ski. Odlučili smo prihvatiti taj poziv, nama je ovdje blizu, vidimo da je kvalitetan turnir, došli smo da se izigramo, da nam bude lijepo, zabavno, da djeca uživaju i da se vratimo kući sretni. I evo, kako je djeci, kako su komentari za sada? Danas je evo ipak tek prvi dan. Danas je prvi dan, igramo tek poslije utakmicu, nismo još igrali, evo što vidimo ovdje, da su tereni sjajno pripremljeni, da će nam biti lijepo da igramo. Uslovi, sve organizacija, dobili smo na vrijeme sve raspore, tako da je ono, svaku pohvalu za turnir i za samu organizaciju. Koliko znači djeci ovako kad se negdje putuje? Pa to njima najviše znači. Oni samo pitaju, bez obzira što mi treniramo, što se pripremamo, kada će turnir, kada će liga, kada će utakmice. I kada sam im rekao da imamo turnir ovdje na Kupresu, bilo im je stvarno drago. I već pitaju, kad se ovaj završi sutra turnir prekustra, on će već pitati kad će biti drugi turnir. Da li su pobijedili, da li su izgubili, on će to zaboraviti, idemo dalje. Tako da je to njima je najvažnije da igraju. Da. I planirate li se evo vratiti i do godine na ovakav tip turnira, pošto evo vidimo da su jaki timovi zapravo ova tri dana tu? Jeste, tu su baš renomirane ekipe, tako da ovo je prvi turnir ovdje koliko sam ja upoznat. Ako prođe sve u najboljem redu, mislim što ne sumnjam, nadam se da ćemo i sljedeće godine dobiti poziv da učestvujemo ovdje. Pa izabiremo sve turnire i želimo ići sve da sva djeca igraju jer ih ima previše u pogonu, imamo preko 300 djece u 4-5 kategorija i želimo da što više igraju i da se razvijaju i kao igrači i kao ljudi, da i mi u tome najviše pomognemo. Da, a zašto su baš evo onda ovi kupovi dobri za druženje, zabavu, rekreaciju, ali i sport? Jel? Pa naravno, prije svega sport, a tu je i druženje, upoznavanje drugih ljudi. Tako sam i ja krenuo igrajući, upoznao sam prijatelje za cijeli život iz svih krajeva Hrvatske i BiH. I to je stvarno najbolji sport na svijetu i ja se ne bi mogao baviti nečim drugim nego samo nogomet. Da. I isto tako danas su tu, možemo reći, veliki jaki timovi se okupili. Kako vidite evo i to da djeca evo mogu stajati zapravo rame uz rame i sa Hajdukom i Osijekom? Pa to samo pokazuje koliko napreduje nogomet u Bosni i Hercegovini kad dolazi jedan Hajduk koji je već sam po sebi ime jedan od najvećih klubova Hrvatske. Tako da mi iz Posušja i Rakitno i ostale sredine tu u Bosni i Hercegovini stojimo rame uz rame sa Hajdukom i možemo se boriti s njim. Da. I za kraj, evo, turnir, zapravo ovaj kup traje tri dana. Kako vam je ovdje na Kupresu? Evo, jel imate vremena i za posjetiti malo i Kupres? Pa sad trenutno nemamo zato što smo zatrpani sa tri utakmice jedna za drugom, ali sigurno ćemo imati vremena i obići ćemo jer ima puno mjesta za vidjeti i uživancija je stvarno na maks. Treniramo uzraste od 2014. i mlađe. Imamo nekih 40 djece pa evo došli smo ovdje, odazvali se na ovaj
poziv za turnir Adria Ski Kupres od organizatora. Iznimna čast nam je da smo tu, da sudjelimo, da smo pozvani među vrhunskim ekipama i naše malo mjesto je zapalo da igramo. Da, tako je, vrhunske ekipe, tu su i Hajduk i Osijek i mnogi drugi. Evo, kako je atmosfera vladala na putu prema vama? Odlična, odlična, detki su spremni pobijediti sve. Pa sad vidit ćemo koliko budemo raspoloženi, koliko budemo imali sreće i toga. Znanja nam ne nedostaje, imamo dobre igrače i tako. Da. Koliko je važno za djecu da ovako putuju, da idu na razne evo, i kupove i turnire? Pa važno je, sav taj onaj trud i rad što radimo na treningu, imamo priliku na utakmicama, bez utakmica i turnira. To je, mislim, da je, nema smisla, ali ovako kad igraju utakmice i turnire, onda ima, sve ima smisla. Da, i za Kupres isto tako ovo jako važno, zato što evo, u sred ljeta ipak na Kupresu ima događaje. Jeste, evo, pored svih događanja na Kupresu i ovaj događaj sa djecom, sa nogometom, i to je jedan stvarno dobar, vidi se da je turistička zajednica radi svoj posao i svaka čast. Turnir se igra na tri odlična terena Adria Ski, gdje već tradicionalno na pripreme dolaze i veliki klubovi iz Bosne i Hercegovine i susjedstva. Iz organizacije poručuju kako je najvažnije da se svi ugodno osjećaju i s Kupresa vrate s pozitivnim dojmovima i uspomenama za cijeli život. Evo, ideja nam je bila i prijašnjih godina, konačno smo se ove godine odlučili baš za to i baš Kupres radi ovi predivni uvjeta. Ovdje imamo, znači, tri terena. Tu imamo hotel Adria Ski, hotel Jezero. Tu i djeci blizu, znači, i prenoćište i nisu udaljeno daleko igrališta. Da. Nisu udaljeni, ali imaju svu brigu. Jako je velik broj i trenera. Znači, evo vas, organizatora četvora, ali veliki broj trenera i skupina i timova. Odakle su sve došli? Pa ovako imamo iz Hrvatske i tu znači Bosne i Hercegovine i jednu ekipu iz Crne Gore. Prije tu je renomirane ekipe Hajduka, Osijeka, iz Bosne i Hercegovine, Posušje, Široki Brijeg, Zrinski, tako da sve ne nabrajam i ta jedna ekipa. Ali dogodne vam, evo, mogu obećati da će to biti još više ekipa i puno bolje. Ovo je super odaziv za ovu prvu godinu. Dogodne isto tako planiramo u samom gradu Kupresu. Teren se, nažalost, ove godine radi, dogodine će biti spreman, tako da će i sami grad Kupres oživiti što se tiče nogometa i naravno noćenja i tako. Kako izgleda program, evo, znači znamo da traje tri dana, ali evo kako izgleda jedan dan? Pa evo, jutro smo krenuli od pola devet, to sve traje večeras do 19 sati. Međutim, imamo tri terena, opet ponavljam, i to sve ide nekako brzo, brzo organizirano i to je to. Da. Je li fair play prisutan? Je, fair play je prisutan, naravno. Sve je bazirano na druženju zapravo. Sve je bazirano na druženju kod ovog uzrasta, ovi pogotovo 2014-15 godište, to je znači samo druženje i upoznavanje. I koliko je evo dobro ovo za mlađe uzraste, da se zapravo druže, da se upoznaju, da evo i putuju. Tako je, ovo je jedna mala ekskurzija i bit će tu novi poznanstava i treneri između se komuniciraju, mišljenja jedni drugima daju svoja i to je ono pozitivno sve, mislim. Cijela priča je pozitivna. Kažem vam, dogodine će biti još bolje i tako. Da, isto tako, evo, za kraj možemo reći da je ovaj kamp oživio, zapravo kup oživio malo Kupres u ovom ljetnom periodu. Pa je, oživio. Evo, ja imam isto par prijatelja iz Kupresa, uopće se nisu nadali otkud Hajduk, otkud Osijek za prvu godinu, otkud Zrinski, otkud take ekipe. E, kad smo napravili to prvu godinu, onda šta će tak biti drugu godinu, vidit ćemo. Nadam se sve pozitivno da će proći i završiti. Adria Ski, osim sigurnog smještaja i obroka za sve sudionike, nudi i bogate aktivnosti za djecu. Tu su saloni namijenjeni za stolni tenis, bilijar te društvene igre. Također djeca mogu uživati i u bazenu te sauni, a smještajni kapacitet nudi i teretanu. Dio je to ponude koju Adria Ski nudi, a djeca koje ima preko 1000 na ovom turniru ispunili su Kupres.
Evo, u tijeku je zapravo prvi međunarodni Adria Ski Cup. Nogometaši su se okupili, danas je prvi dan. Kako je došlo evo, do same ideje, do tog da evo, su djeca iduća tri dana ovdje na Kupresu? Pa evo, tako je, kao što ste i sami rekli, ovo je prvi Adria Ski Cup u organizaciji HNK Tomislava zajedno sa HNK Kupres. Tu dolaze djeca iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, imamo jednu ekipu iz Crne Gore. S obzirom da je ovo prvi put, odaziv je jako velik. Naravno, u sljedećim godinama očekujemo još veći odaziv, evo kako budemo, i nadamo se da će to postati jedan tradicionalni događaj u centru. Da. Jako je lijepo vidjeti svu ovu djecu, pogotovo zato što su, evo, možemo reći, malo i osvježili ovu ljetnu turističku sezonu na Kupresu. Tako je, pored priprema koje imamo u centru nogometnih ekipa i pored ovih motocross relija koji se održavaju tu, ovo je prvi ovaj dječji kamp takav i nadamo se da će to postati sve više i više i da ćemo imati više takvih kampova, ne samo da će biti jedan. Raspored utakmica koje igraju na samom kupu je onako gust, ali imaju vremena i za slobodne aktivnosti. Evo što im se još pored nogometa i travnjaka ovdje na Adriaski nudi? Poslije utakmica i poslije terena u sami smještaj u hotelu, dakle djeca mogu koristiti bazen, mogu koristiti fitness, saune, salon za zabavu gdje imamo bilijare, stolni nogomete i tako dalje. I to je ono sve što je potrebno za njihovu zabavu, odnosno slobodno vrijeme koje provode mimo natjecatelja, mimo natjecanja. Da, također im je i ručak organiziran. Tako je, u sklopu boravka u hotelu imaju doručak, ručak, večeru, sve standardno, tako da zbrinuti su u potpunosti. Turnir se igra u tri kategorije, 2012., 2014. i 2015. godište. Očekuje se oko 1000 djece koja će biti raspoređena u više od 50 ekipa, te će ovaj turnir trajati tri dana.